Rezime zadnje tematske sjednice Županijske skupštine o Kaštijunu je "Hvalite me, usta moja." Izjavila je to županijska vijećnica platforme Možemo, Kovilj Kaškić, na danas održanoj konferenciji za novinare ispred ulaza u Centar za gospodarenje otpadom. Aškić podsjeća da je Istarska županija naručila uslugu izrade elaborata o količinama i tokovima otpada sa ciljem poboljšanja i unaprjeđenja sustava gospodarenja otpadom na području Istarske županije i koji je izrađen u travnju ove godine. Razlog narudžbe ovog elaborata, pojašnjava ona, je očito svjesnost prethodnog župana da se problem Kaštijuna neće riješiti ne budemo li izdvajali bio otpad i reciklabilni otpad i tako smanjili količine otpada koje u centar pristižu naročito u ljetnim mjesecima. Međutim, taj elaborat nije prezentiran javnosti jer tamo je navedeno da, znači u tom elaboratu su navedene lokacije za na nivou Istarske županije za gospodarenje reciklabilnim otpadom i biootpadom. Zašto se nije stavilo taj dokument na javni uvid? Zbog toga jer županija u stvari ima izradila još jedan u nizu dokumenata koji ostaju mrtvo slovo na papiru. Iako je župan rekao da će oni koordinirati rad jedinica lokalne samouprave kako bi one iznašle najbolje rješenje, međutim nema se potrebe to odugovlačiti. Slaven Boljun, također županijski vijećnik platforme Možemo, osvrnuo se na pritisak koji dolazi iz IDS-a po pitanju hitnog procesa restrukturiranja, jer je zaista čudno, kaže on, zašto se u 10 godina od potpisivanja sporazuma o zajedničkom financiranju Kaštijuna nije pričalo o tome. Mi jesmo za to da se taj proces restrukturiranja pokrene, ali taj proces mora biti sistematičan i demokratičan, potpuno transparentan prema javnosti, dakle da se odrede kako će svi ti vlasnički udjeli na kraju izgledati i po kojim parametrima će se odrediti. Dakle, svi tu moraju reći svoje, kao što znamo sporazum o zajedničkom financiranju Kaštijuna od strane jedinice lokalne samouprave potpisan još 2011. gdje se reklo da će se posebnim ugovorima to regulirati, pa je opet to bilo negdje 2016. zasebni ugovor gdje se samo prekopirala ta odredba. Dakle, idemo u tom smjeru, jesmo da Kaštijun bude tvrtka svih gradova i općina, ali moramo vidjeti kako i ne možemo to brzopleto hitno donositi odluke da se ne bi ponovile greške iz prošlosti. U platformi Možemo smatraju da povećanje cijena preuzimanja otpada na Kaštijunu ne znači da raste i cijena odvoza otpada sa kućnog praga. Na komunalcima u njihovim jedinicama lokalne samouprave je odgovornost da se pronađe najbolja rješenja, kojima će se potaknuti građane da odvajaju koristan otpad i da se onda taj otpad iskoristi ili za dobivanje električne energije ili u slučaju plastike da se ona proda na tržištu. Naravno, za to je potrebna infrastruktura koje u Istarskoj županiji nema. A ako se pita župana, neće ni biti, nego se općinama i gradovima prepušta da se snalaze kako znaju, poručila je Koviljka Aškić.